Evo, pozdrav lipi moji. Ovo je pogled iz moje verande, sa moga prozora. Na susjedstvo i na... Baš evo danas sprema ručak. Ovdje smo skuhali krompir koji će napraviti pire kao pire. A ovdje radimo toč. Znači toč od telecijog mesa. Unutra je potrebek sića lavora, vegeta, prošera, mrkva, kapula. Svi sastoji se jednog dobrog toča. Tako da je... Danas imamo toč na repertoaru za ručak. Eto, lipi moji. Još malo ovog lipog pogleda iz moje verande. I vidimo se.